Dragi poštovani biskupe Ivica Petanjak, biskupe Krčki, dobrodošao u Gvozdansko na ovo slavlje spomena herojske pogibije hrvatskih branitelja na Gvozdanskom. Evo ime kancelara biskupije monsignora Marka Cvitkušića, kosteničko-dubičkih svećenika, prije svega župnika ove župe fra Stjepana Jambrošića, monsignora našeg Lovre Cindorija i prisutnih svećenika, redovnika, redovnica i Božjeg naroda, srdačno te pozdravljam i želim dobrodošlicu u crkvu svetog Filipa i Jakova. Drago mi je da si baš ti prihvatio doći u Gvozdansko, mjesto velikog stradanja naših hrvatskih katolika, ali i mjesto još većeg junaštva koje su pokazali naši stari, ne napadajući nikoga i ne želeći duha, ali hrabro, do kraja, do same smrti, hrabro braneći svoje. Ti si, biskupe Ivica, potekao od roditelja Stjepana i Kate, koji su rođeni i živjeli do 1943. godine u susjednoj župi Zrin, mjestu također velikog stradanja naših ljudi, osobito u Drugom svjetskom ratu, ali također i mjestu dugogodišnjeg stolovanja slavne hrvatske obitelji Zrinski, koji su svojim viteštvom obranili opstojnost naše domovine i zadužili sve nas da se ne bojimo voljeti i braniti svoje. Pozdravljam gospodina Antu Deura, izaslanika predsjednice Republike, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Pozdravljam gospodina Antu. Pogledaj na nas koji smo po tvome sinu otkupljeni, a iz vode i duha svetoga po krštenju na novorođeni. Udijeli da se svi koji ovom vodom budu poštrpljeni, tijelom i duhom obnove i tebi iskazuju čisto služenje po Kristu gospodinu našem. Čitanje posljednice svetoga Pavla apostola Tita. Pojavila se milost Božja, spasiteljica svih ljudi. Odgojila nas da se odreknemo bezbožnosti i svjetovnih požuda, te razumno, pravedno i pobožno živimo u sadašnjem svijetu, iščekujući blaženu nadu i pojavu slave velikoga Boga i spasitelja našega Isusa. Nego po svojoj milosrđu, kupelji novoga rođenja i obnavljanja po Duhu Svetom, koga bogato izi na nas, po Isusu Hristu, spasitelju našem. Ali ne, nije što nego da. A ja ga ne postavim. Bio je, bio je.
Americi u Zagrebu. Pa nije još pričasti. Ovdje pućilo sve više kamera, dolazi. Stari novi. Vika govori više od 1000 riječi. Ne, gledam ovi kamermana, da. Aha, ovi televizija, da, da, da. Tako se podobro. E, pa, stari novi. Nema više jutela. Zato ja ne smijem ići predaleko. Nema. N1. Ne znam koji je absurdni stih. Čaj se vidi da sam baš bez prvima. Mi smo dolje dva, da. Sjela, jebota. Jedan dan. Idemo na hrasnu. Dobro. Kod zelenog rasta u Isla Masinski. Aha, u Isla Masinski, da. Imamo druženje od 2 do 4. Prije 3 godine. Da neću u nekom kad vidim na nekome, da, onda mi... Ne, nije mi to, ne. Ovak sam slobodniji, da vidim kaj. Ovak si obavezan. Procedure. To je gore. Za mi briga neko buče povoditi. Tu sam, tada, kompletno sam stao.
Maria, idemo. To je tetka. Oće li televizija? Ne kreću. Online. Čekaj, fata žena draga. Ona čekaju da se oni umire, oni čekaju da ona počne. I tako će to trajati do vijeka. Gospođe i gospodo, himna Republike Hrvatske, Lijepa naša domovina. Thank you.
Poštovani hodočasnici, braćo i sestre u vjeri, molim vas da minutom ponosne tišine odamo dužnu počast svim poginulima i umrlima koji su stoljećima žrtvovali svoje živote za hrvatsku slobodu i državnost. Pokoj vječni daruj im Gospodine, počivali u miru Božijem. Poštovani oče biskupe Vlado Košiću, molim vas da molitvom za pokoj duša svih poginulih u Gogostanskom započnemo ovu našu komemoraciju. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, molimo za sve poginule koji su hrabro branili Gozdansko, ali i čitavu našu domovinu po svim krajevima Lijepe naše i u svim vremenima kada je to trebalo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruj im Gospodine. Počivali u miru Božjem. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala vam, oče biskupe. Poštovani i uvaženi oci biskupe Ivice Patanjak i Vlado Košiću, poštovani izaslaniče predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, uvaženi gospodine Ante Deur, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Željka Rajnera, gospodin Antun Vidaković, poštovani župane Sisačko-Moslavačke županije, uvaženi gospodine Ivo Žiniću, poštovana gospodo generali Hrvatske pobjedničke vojske, poštovana predsjednice Skupštine Sisačko-Moslavačke županije, gospođo Ivanka Roksandić, poštovana zamjenice župana Sisačko-Moslavačke županije, gospođo Anita Sinjeri Ibrišević, poštovani zamjeniče župana Sisačko-Moslavačke županije, gospodine Marine Piletiću, poštovani načelnici i gradonačelnici općina i gradova Sisačko-Moslavačke županije, koji ste danas ovdje sa nama, poštovane gospođe i gospodo, uzvanici, gosti, članovi obitelji poginulih, nestalih, stradalih i umrlih hrvatskih branitelja, poštovane sestre, braćo svećenici, redovnici Sisačke biskupije, poštovane sestre i braćo iz naše ponosne Hrvatske, Bosne i Hercegovine, poštovani i uvaženi vojaci, dočasnici i časnici Hrvatske domovinske vojske, poštovani, dragi vojni invalidi, hrvatski branitelji i ratni veterani Hrvatske vojske i policije, poštovani vojnici, dočasnici i časnici djelatnog sastava Oružanih snaga Republike Hrvatske, poštovani djelatnici tiskovnih, radijskih i televizijskih medija, dobrodošli u Gvozdansko, mjesto hrvatskog velejunaštva bez svjetskog uzora. Sa zadovoljstvom i ponosom ističemo
kako se ove godine projekt u čast junacima Gvozdanskog provodi pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Projekt Gvozdansko 2016. organiziraju i provode braniteljske udruge iz grada Zagreba na čelu sa udrugom veterana 145. brigade Hrvatske vojske, udrugom hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata 121. brigade pukovnije iz Nove Gradiške, domoljuba iz Pounja organiziranih kroz Hrvatski demokratski forum Struga Banska i Kuda Pounjski Pleter te Hrvatskog žrtvoslovnog društva. Ono što daje poseban pečat ovom hodočašću je institucionalna podrška Sisačko-moslavačke županije i gospodina župana Ive Žinića, te duhovna i svaka druga potpora Sisačke biskupije našeg cijenjenog oca biskupa Vlade Košića i kancelara Marka Cvitkušića. Te mjesnog župnika, točnije rečeno, mučki ubijenih hrvatskih junakinja i junaka iz razdoblja 1578. godine, 1941. godine, pa tako iz vremena Hrvatskog domovinskog obrambenog rata 1991. godine. U eposu Gvozdansko autora Ante Tresića Pavičića ovako zbori kapetan Damjan Doktorović, zapovjednik Hrvatske utvrde Gvozdansko, pripovjedajući o hrvatskoj povijesti, o brojnim stradanjima hrvatskih junaka kroz povijest, o smislu njihove žrtve, pri čemu bodri svoje suborce. Ne mislite da su tek mrtvaci oni koje mislim opjevati? Vječno živi oni su junaci, sjajne zvijezde što će vijekom sjati, čovečanstva besprimjerni divi, u Bogu su i u rodu živi. Damjan reče, braćo moja draga, danas će se sabrati nad nama sve bezbrojne neumrle duše za Hrvatsku koje poginuše. Otkad Hrvat sa nje tjera vraga, sa svih strana nasrta im slama. Pred svima će bit zrinskog sjena gorostasna nad grad uzvišena. Motrit će vas djedovi i oci, dijela vaših biti će svjedoci. I pred višnjom pravdom odvjetnici, kojoj bijeste dični zatočnici. Da vas vinu k vječnoj mira luci, s mučenika palmom u ruci, sa opsijom zlatnim oko glave, da lebdite krilom vječne slave, po pučini božanskih dobrota, nad istinom beskrajnih divota. Zahvaljujem Tomislavu Mikojeviću na izvođenju ovih gordih riječi Damjanovih. Uvaženi skupe, dame i gospodo, dragi prijatelji ratni veterani, slijedi polaganje vijenaca i molim izaslanstva da se pripreme za polaganje. U ime predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, vijenac polaže izaslanik predsjednice, uvaženi gospodin Ante Deur. Straža, pozor! Za polaganje vijenca svečanim korkom. Stupaj!
ime predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Željka Reinera, vijenac polaže gospodin Antun Vidaković. Raža, pozor! Za polaganje vijenca svečanim korakom, stupaj! U ime Sisačko-moslavačke županije vijenac polaže župan uvaženi gospodin Ivo Žinić sa delegacijom. Grupa za polaganje vijenaca istupi. Za polaganje vijenaca spreman. Polaganje vijenaca spreman. Polaganje vijenaca spreman. Thank you.
za polaganje vijenaca. Spreman? Polaganje vijenaca, spreman? Polaganje vijenaca, spreman? Thank you.
ćemo se vidjeti na redu sa svijetom. Neka im je vječna slava i hvala svim hrvatskim braniteljima koji su položili živote za Republiku Hrvatsku. Hvala im. Dalje je Bob.
Zbore. Upravo je upaljen plamen slobode na starom gradu Gvozdansko. Usmjerite svoje poglede gore prema obrambenoj utvrdi. Neka ovaj plamen slobode ugrije sve domoljubne duše Hrvata. Poštovane gospođe i gospodo, uvaženi skupe, časni zbore, cijenjeni uzvanici i posjetitelji, dragi prijatelji i hrvatski domoljubi. Molim uvaženog gospodina Ivicu Matoševića, hrvatskog branitelja, da se obrati časnom skupu u ime organizatora komemoracije i 7. hodočašća hrvatskih branitelja i domoljuba u Gvozdansko 2000. Naši prethodnici kroz mnoga stoljeća svjedočili su jakost i nesalomljivost hrvatskih ljudi i to je vidljivo u brojnim žrtvama kroz stoljeća jer su se hrabro postavljali prema tuđinu i dokazivali da su sposobni zvojevati slobodu. Dopustite mi da citiram riječi gospodina Damira Borošaka, autora knjige Gvozdansko, inače i prvog začetnika hodočašća hrvatskih domoljuba u Gvozdansko. Citiram: tko zanemari pouke iz prošlosti, neodgovorno srlja u budućnost. E zato smo mi danas ovdje sa vama, da se žrtve ne zaborave. Ratovi su mnogo toga razorili i obezvrijedili i krajnji cilj je bio nestanak Hrvata i Hrvatske, te sve pretvoriti u ruševine i pustoš. Ne postoje samo materijalne ruševine, nego i duhovne, svakako i zablude u ljudskim poimanjima, stvari i savjestima. Njihov doprinos slobodi tadašnjih vremena i nas suvremenike danas i tekako obvezuje. Moramo oživotvoriti u stvarnosti život plemenitost duha, najsvetnije ideale slobode, braneći ljudske živote, te kulturu i baštinu koji se nisu odricali ni kada su ginuli za domovinu Hrvatsku naši hrvatski branitelji. U vremenima kada su obitelji Zrinski branile Hrvatsku, ista je bila nemilosrdno napadana i pustošena od strane Osmanlija i njihovih vazala iz više pravaca. Ljudske su žrtve bile neminovne za spašavanje dostojanstva i života hrvatskog naroda. Istina se ne može i ne smije prešućivati niti sakrivati od onih koji je žele čuti. Ona je vječna i svemoćna. Nama hrvatskim braniteljima obitelj Zrinski, prije svega događaj koji se zbio 13. siječnja 1578. godine, u ovome mjestu gdje danas mi stojimo, mjesto je velejunaštva hrvatskog naroda, povijesno gledano u svjetskim razmjerima. Oni su nama danas poticaj i primjer kako da budemo dosljedni u požrtvovnosti, ljubavi i vjeri za domovinu Hrvatsku i u štovanju žrtava naših praotaca kroz povijest. Vojnički i geopolitički gledano, u svjetskim arhivima, pa i u hrvatskim, ne postoje zapisi o naredbama ili zapovjedima kako bi postrojbe obitelji Zrinski odlazile u ratničke pohode na tuđe zemlje i teritorije. Zaista, nema nigdje takvih pisanih tragova.
da su obitelj Zrinski u svim događanjima koje su ih pratila ikada podlegli rezignaciji ili beznađu, nego su branili Hrvatsku i svoj narod i umirali za njega. Oni su uvijek bili u časnoj obrani Hrvatske i sukobljavali se na svome terenu sa mnogorunim stranim osvajačima, uljezima i agresorima toga vremena. I oni su doživjeli i prepoznali dvoličnost i licemere tadašnjeg zapada, takozvanih graditelja mira i spasitelja kršćanstva i hrvatskih zemalja. Zar nam to sve nije poznato bilo i u vremenu naše mladosti u obrani domovine od srpskog agresora 90. godina? U borbenom sučeljavanju za oslobođenje okupirane domovine preko noći smo odrastali u istinske junake i vitezove novog doba. Od davnina ratnike krasi međusobno poštovanje i pouzdanje jednoga u drugoga, rađaju se do tada neviđena prijateljstva i odanosti, te bratstvo koje se ne može nitko i nikakva sila ugroziti. Od učerašnjih dječaka, mladića i djevojaka preko noći su izrastali odgovorne ljude, vojnike i vođe koji su izvojevali Hrvatsku slobodu i vojnički porazili neprijatelja. Mi se danas, branitelji, čudimo na povremenim eskapadama pojedinih političkih lidera o njihovom doprinosu za državnost i slobodu Hrvatske. Ta glasna šačica nazovi političkih elita svako poštovanje časnim iznimkama koji odano i profesionalno služe hrvatskom narodu ne miri se sa stvarnošću da smo mi, hrvatski branitelji, stvorili hrvatsku državnost i porazili srpske okupatore i zločince i omogućili slobodu, demokraciju i razvoj Hrvatske pod vođenjem prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. U te temelje hrvatske državnosti ugrađena je žrtva tisuća naših suboraca i poginulih civila. To je naš naraštaj izvojevao, gospodo, jedini u hrvatskoj povijesti. Od političara zato očekujemo da budu nesebični i odgovorni prema hrvatskom društvu i općem dobru. Zar nije politika znanost o dobrom upravljanju državom? Biti u službi građana i državljana Republike Hrvatske mora biti čast u isto djelovati po savjesti. Očekujemo da budete lišeni osobnih interesa i pragmatizma, zalažući se po savjesti. Zagovarajući moralne vrednote, čast i poštenje koje političko društvo mora ostvariti. Moralne kvalitete najviše su međusobno povezane, dopunjuju, proživljuju i uvjetuju. Potrebno je zajedništvo, uvažavanje i tolerancije u svakodnevnom komuniciranju, a ne omalovažavanje, spletke i obmane. Nove spoznaje ne smiju biti samo neplodne misli, nego i poticaj na afirmativno i učinkovito djelovanje te osjetljivost na patnje drugih i slabijih. A kod nas, čim zasjednu udobne fotelje i pozicije moći i vlasti, odmah se povlače u oaze sebeljublja, zaborave predizborna obećanja o borbi i zalaganju protiv siromaštva, nezaposlenosti i suzbijanju mita, korupcije i kriminala. Nastoje nas krivenim i podlim odlukama i zakonima poniziti i stjerati na rub društvene zbilje. Mi očekujemo nove inicijative za boljitak Hrvatske. Snažno nastupajte i mijenjajte vremenite strukture i strategiju u korist bržeg razvoja. Iznađite sredstva i putove za materijalnu sigurnost svih dobrohotnih državljana Republike Hrvatske. Dakle, boljitak svima, a ne samo odabranima. Samo onaj koji je uvjeren može uvjeriti i osloboditi povijest i politiku njezinih svodnika i demagoga kojih ima u svim strankama u Hrvatskoj. Tražimo da potičete solidarnost prema onima u nevolji i neimaštini. Osigurajte nemoćnima i bolestima skrbi njegu za dostojanstven život. Zauzimajte se djelima, a ne samo deklarativno svojim riječima za bolju budućnost našeg naroda i države Hrvatske. Odluke moraju biti razborite, utemeljene i uvijek odgovorne. Zalažite se za zaštitu prirodnih i energetskih dobara i za neovisnost Republike Hrvatske. Provodite pravednost, dosljednost i zajedništvo i mir. Kao što nam Isus u Evanđelju poručuje, budite mudri u dobroti, a dobrostivi u mudrosti. Naše hrvatsko pravosuđe šuti na javno vrijeđanje od strane bivšeg predsjednika vlade Republike Hrvatske, gospodina Milanovića, te njegovo neodgovorno etiketiranje dijela hrvatskih političara, nazivajući ih sljedbenicima ustaškog pokreta, podzemnim špijunskim agenturama, pa neke i kriminalcima. Problem je očigledan u njemu samome, u njegovoj bahatosti, bezobrazluku, narciskoj idnosti, te onoj boljševičkoj retorici, koja ustrajno zagovara mržnju i podjele. Ustaštvo kao i fašizam, nacizam i komunizam druže Milanoviću osuđeni su odavno u demokratskom svijetu kao nazadne, totalitarne i zločinačke ideologije. Ta epidemija crne prošlosti ne stanuje odavno u Hrvatskoj. Ne vređajte hrvatski narod svojim neodgovornim izjavama,
zašto našoj svjetskoj javnosti ustaštvo servirate kao zlu kroničnu bolest hrvatskom narodu kojemu i samo pripadate? Ili se varamo? Možemo li govoriti... Možemo li govoriti o gospodstvu bivšeg premijera Milanovića u njegovim javnim nastupima? Sumnjate li vi u to kao i ja? A snobizam je nešto sasvim drugo od gospodstva. Izobrazbom se postaje stručnjak u nekom polju znanosti, ali ne gospodinom, dok je gospodstvo u prvom redu plemenitost do koje se dolazi odgojem. Časni skupe, mi hrvatski branitelji ne tražimo privilegije niti pobjedničke fanfare i lažne svečanosti popraćene glazbom, veselicama, slavu i priznanja koje nam licemerno pokušavaju ponuditi neki naši političari. Čine to radi sebe i svoje taštine, jer ih nije bilo kad ih je trebalo biti na bojišnici, izuzev nekolicine uzornih dužnosnika. Većina ih je u to vrijeme imala preča posla tražeći rupe za skrivanje kako bi se hrabro pripremali živi i zdravi za budućnost svojih karijera. Njihove su riječi trijezne, hladne i oprezne, jasne. Oni se plaše vašeg i mog domoljublja i ponosa. Plaše se pretjeranog oduševljenja, plaše se bezlava izleta. Misle da su odgovorniji od nas ratnika, iako je donedavno sudbina cijele zemlje bila u našim rukama. Pozivaju se na govor razuma, a mi razumijemo jezik osjećaja i ljubavi. Govore nam da je naše ponašanje apsurdno, kako su pod PTSD-om, da smo bolesni. A mi osjećamo kako je uistinu ta apsurdna, čudna bolest Europe naspram nas, europskih branitelja i pobjednika iz Domovinskog obranog rata, zahvatila i mnoge umove hrvatskih političkih dužnosnika. Rat je sukob između jačih i slabijih, zato nevine žrtve uvijek imaju snagu ljubavi i poštovanja. Nitko nema veću ljubav od onoga koji svoj život dade za braću svoju. Mi poštujemo žrtve naših predaka u obrani Hrvatske i hrvatskog naroda. Nastojimo obilježavati spomene na događaje, prihvaćamo nasljeđe vjere, kulture i baštine, jer se radi o ljudskim vrijednostima i od toga nećemo odustati dok živimo. Poštovani časni skupe, molim vas prije kraja, pozdravimo jednim velikim pljeskom hrvatske generale koji su u velikom broju danas ovdje nazočni među nama. Visoke časnike, dočasnike i vojnike Oružanih snaga Republike Hrvatske. Među nama je zapovjednik, ratni general druge gardijske brigade Gromova, gospodin general Zvonko Peternel, koji je s Gromovima ušao osloboditi Gvozdansko, pa ga pozdravimo velikim pljeskom. Dopustite mi da vam izručim i pozdrave i ispriku zbog nemogućnosti da danas s nama bude i general Rudi Stipčić. Braćo i sestro Hrvati i Hrvatice, hvala vam na pozornosti. Zahvaljujem se gospodinu Matoševiću na obraćanju. Časni skupe, sada molim župana Sisačko-moslavačke županije, uvaženog gospodina Ivu Žinića, da se obrati ovom časnom skupu. Hrvatice i Hrvati, moji hrvatski narode, hrvatski domoljubi, dragi hrvatski branitelji i ratnici, izuzetna mi je čast i ponos da danas ovdje vas mogu pozdraviti u ime Sisačko-moslavačke županije na ovom mjestu gdje su prije 438 godina dana 13. siječnja 1578. godine hrvatski junaci, branitelji Gvozdanskog pokazali neviđenu hrabrost i junaštvo i borbe do posljednjeg čovjeka. Dopustite mi da prije svega pozdravim izaslanika predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović, gospodina Antu Deora, da pozdravim izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, uvažene generale, hodočasnike, ali evo na poseban način pozdravljam krčkog biskupa Ivicu Petanjka, također i našeg sisačkog biskupa
monsignora doktora Vladu Košića, sve župnike Sisačke biskupije i ostalih župa koji su ovdje nazočni. Pozdravljam sve načelnike, gradonačelnike, predstavnike gospodarstvenika, kulturnih i drugih institucija, predstavnike udruga proisteklih iz Domovinskog rata, invalide. Ponovo smo na ovom mjestu kao i nekoliko zadnjih godina kako bi odali počast hrabrosti Hrvata u povijesti, hrabrosti branitelja Gvozdanskog. Ovaj događaj zaslužuje veću pozornost hrvatske javnosti, jer kao što je rečeno, ovakvi događaji nisu zabilježeni nigdje u svijetu. Došli smo odati počast i svima onima koji su na ovim prostorima stradali i na Božić 1941. godine, kada je poslije božićne mise rulja četnika sa ovog prostora ubila 55 civila. Isto se ponovilo i 1991. godine, kada su također na ovo mjesto srbočetnici, kao i na ostala mjesta, pohodili i poubijali nedužne. Ali evo, moramo se sjetiti također i civila koji su 1943. poubijani u našem Zrinu, hrvatskom Zrinu. To je nešto što ne možemo nikada zaboraviti. Prevelika cijena je plaćena za hrvatsku samostalnost, slobodnu državu. U 14. vjekovnom stvaranju ove države mnogi Hrvati su poginuli i prije ovog događaja i nakon njega pokazali izuzetnu hrabrost i odlučnost. Ali ovdje smo danas došli da se poklonimo velejunaštvu naših predaka. Sve je to trajalo do 90. godina, kada je hrvatski narod pod vodstvom prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana iskazao zajedništvo i jedinstvo i ostvario vjekovni san svih Hrvata, kada smo stvorili neovisnu i slobodnu hrvatsku državu. To se ne smije nikada zaboraviti. Previše je žrtava palo za slobodnu Hrvatsku u Domovinskom ratu, na prostorima i Pounja i Banovine i cijele Hrvatske. Pa evo, nema gotovo tla u Hrvatskoj gdje nije prolivena hrvatska krv za hrvatsku slobodu. Od Vukovara, Škabrnje, Petrinje, Gline, Dvora, Hrvatske Kostajnice, Hrvatske Dubice. Nema na ovom prostoru Banovine i Pounja, a i cijelog ovog područja, ni jednog sela gdje nije stradalo 10, 20, 30 pa i više Hrvata. A sve ukupno, moramo se toga prisjetiti, preko 16.000 Hrvata je stradalo u Domovinskom ratu. Nažalost, premalo se o tome zna, a premalo se prenosi na najmlađe. Zašto se u našim osnovnim i srednjim školama ne uči ova slavna hrvatska povijest? Pa evo, ako je to bilo prije Domovinskog rata, ali zašto nam se sada događa da udžbenike za osnovnoškolce i srednjoškolce šaljemo na lekture u Beograd ili negdje drugdje? Ne možemo to dopustiti. Moramo cijeniti žrtve koje su date u Domovinskom ratu. Gvozdansko nije dovoljno vrednovano u hrvatskom narodu i ovaj događaj zavrjeđuje još veći značaj. Moram ovaj događaj dignuti na još veću razinu, da to bude državni protokol. Zašto se slave nekakvi protokoli u Jasenovcu, u Brezovici ili ne znam negdje drugdje? Zašto Gvozdansko ne bi bio državni protokol gdje će se doći pokloniti svi od predsjednice Republike Hrvatske, od predsjednika Hrvatskog sabora i predsjednika Vlade? Ovdje je nama svima mjesto, dragi moji Hrvati, Hrvatice, hrvatski narode.
Ne smijemo dozvoliti da ovaj događaj bude samo jedan od događaja iz povijesti. Ovaj događaj mora biti nama pouka za budućnost. Hrabrost i velejunaštvo naših branitelja Gvozdanskog mora biti poučak za sve naše mlade. Ne možemo dozvoliti, dragi mladi i svi ostali, da napuštamo našu domovinu. Ako su naši preci pod puno težim uvjetima znali ovdje preživjeti na ovim prostorima, nemojmo ni mi odlaziti. Budimo hrabri, mladi, ostanite u Hrvatskoj. Nije trava zelenija u Irskoj, niti tamo cvijeće bolje miriše nego u Hrvatskoj. Ako su kroz povijest naši preci mogli ovdje živjeti pod težim uvjetima, želim poručiti svima, ostanimo, budimo hrabri, budimo ustrajni. A evo vjerujem da će i buduća vlada Republike Hrvatske imati puno više hrabrosti i znanja i omogućiti normalan život ovdje u Hrvatskoj. Od to očekujemo od buduće vlade. Ne želimo da naši mladi odlaze. A evo prije svega čestitam organizatorima ovdje navedenim ovog događaja, organizaciji ovog sedmog hodočašća, što na ovakav način to prikazuju. Evo, kao županija uključili smo se od prošle godine i evo moram spomenuti u sve aktivnosti, ne samo ovog događaja, nego evo provodimo i jedan važan projekt koji smo nazvali Banovina, junačko srce Hrvatsko, gdje želimo revitalizirati kulturno blago, povijesno blago i nasljeđe koje imamo na ovim prostorima, kako bi na ovom opustošenom prostoru ljudi mogli od nečega živjeti. Evo, to je poruka naša, ali evo želim da ovaj događaj ostane u sjećanju svima nama i da svi znamo i budemo svjesni na koji način su hrabri branitelji Gvozdanskog obranili i nisu se predali. Pokazali su kako se voli svoja zemlja, kako se voli svoj dom. Ne napuštamo svoj dom, neka im je vječna slava i hvala. Zahvaljujem se županu Sisačko-moslavačke županije gospodinu Žiniću na obraćanju. Gospođe i gospodo, pozivam izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Željka Reinera, uvaženog gospodina Antu Vidakovića. Antuna. Poštovani hrvatski branitelji, generali, časnici, dočasnici, oci, biskupi, izaslanici, poštovani župane, dame i gospodo, sve vas skupa lijepo pozdravljam u ime predsjednika Hrvatskog sabora, akademika Reinera, dakako i u svoje osobno ime. Evo vidite, moj prvi debitantski saborski nastup je upravo ovdje. To se zove Božja providnost. Drago mi je da sam danas ovdje. Ovo što je danas priređeno zaslužuje svaku hvalu. Potpisujem svaku riječ mojih prethodnika. Naglašavam, nemam namjeru ponavljati sve što je ovdje izrečeno. Izrečeno je zaista vrijednih riječi koje bi trebalo pretočiti u djelo. Jasno je i na ovom primjeru, a svi vidimo da u ovo postizborno vrijeme, da ne nazovem to trakavicom, svima su puna usta reforme koje su itekako prijeko potrebne ako nećemo doživjeti grčki scenarij, ekonomske prirode. I oni su prioritetni, vjerojatno će biti prioritet svih prioriteta. Ali reforme svjetonazorske nisu završene, a počete su 90. Mi u Hrvatskoj nismo završili ni tranziciju. U pravom smislu svjetonazorsku tranziciju. Upravo zato nam se događa ovo što su pravom moji prethodnici rekli. Sve segmente hrvatskog društva treba osloboditi od mreže. Ja i neću nazivati kakve mreže. Ali cjelokupno hrvatsko društvo je okupirano od medijskog, financijskog, gospodarskog. Ja sam uvjeren
da će novi Hrvatski sabor, nova Hrvatska vlada, prepoznati sve probleme hrvatskog društva, pa i ove probleme koji počinju od toga, kako reče moj prijatelj župan, zašto naša djeca ne znaju ama baš ništa o Gvozdanskom. Nadam se da će nam biti bolje, nadamo se da će uskoro vlada profunkcionirati i u svim segmentima odgovoriti na ova zaista bitna pitanja. Ja isto imam potrebu zahvaliti se organizatorima na ovom zaista veličanstvenom skupu. Hvala svima. Zahvaljujem se gospodinu Antunu Vidakoviću na lijepim riječima. Uvažene gospođe i gospodo, dopustite mi da pozovem izaslanika predsjednice Republike Hrvatske, uvaženog gospodina Antu Deura, da nam se obrati. Poštovane drage obitelji poginulih, nestalih, umrlih hrvatskih branitelja Domovinskog rata, dragi branitelji, invalidi Domovinskog rata, ratni veterani Hrvatske vojske i policije, poštovani župane Sisačko-moslavačke županije, cijenjeni gospodine Ivo Žiniću, poštovani gospodine izaslaniče predsjednika sabora akademika Reinera, gospodine Vidakoviću, poštovani generali, ratni zapovjednici pobjedničke Hrvatske vojske, dragi prijatelji, predragi hodočasnici, dragi svećenici, časne sestre, svi dragi prijatelji, poštovani, iznimno mi je čast da vas mogu danas pozdraviti u ime predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. Počinje se visoki pokroviteljstvo održava 438. godišnjica junačke pogibelji branitelja Gvozdanskog te sedmo hodočašće hrvatskih branitelja i domoljuba koji na taj način žele odati počast nevinim žrtvama Gvozdanskog. Na mjestu gdje se ponos i tuga miješaju, gdje se istobitno molimo i klanjamo nevinim žrtvama, ali istobodno odajemo, ostajemo ponosni i zadivljeni veličinom njihove žrtve, njihovom hrabrošću, njihovom nepokolebljivom ljubavlju za domovinu. Gvozdansko nije i ne može biti simbol isključivo samo ovoga ponosnog hrvatskog kraja. Gvozdansko simbolizira i ukupnu hrvatsku žrtvu, žrtvu svakoga kutka lijepe naše domovine. Simbolizira žrtvu svih naših pradjedova koji su sanjali slobodnu Hrvatsku, žrtvu hrvatskih majki koje su ispraćale svoje sinove na bojišnice. Simbolizira naraštaj i naraštaj hrvatskih mučenika, hrvatskih junaka. Teško je izreći i opisati ono što se dogodilo, no možemo slobodno kazati na ovome svetome mjestu. 1578. godina, 1941. godina, 1991. godina. Različiti osvajači, različite priče, ali slična sudbina Hrvata koji su željeli mir, slobodu na svom vjekovnom ognjištu. 1578. godine 300 branitelja junački je branilo Gvozdansko. Stradavali su, ginuli, gladovali, smrzavali se, nisu imali oružja ni baruta, ali nisu se predavali i nisu napustili Gvozdansko. I kad su tada preplašeni Turci napokon ušli u tvrdu, u njoj nije bilo ni jednog jedinoga živog čovjeka. Nije teško poruči paralelu sa 1991. godinom, našim osloboditeljskim domovinskim ratom, kada su naši dragovoljci na bojišnice krenuli gotovo goroluki, ali sa srcem punim ljubavi za našu domovinu i za svoj narod. Nisu se pokolebali ni u trenucima kada su gledali suborce kako stradavaju, kada su slušali o tisućama sudbina nedužnih civilnih žrtava, među kojima je bio i veliki broj djece, kada su gledali kako se razaraju naše svetinje. Ali sve je to proživjelo i Gvozdansko u Drugom svjetskom ratu,
Titovi partizani su baš na Božić 1941. godine za vrijeme popodneve svete mise ubili 55 civila. U Domovinskom ratu četnici su u Gvozdanskom ubili 3 civila i zapalili katoličku crkvu. U međuvremenu komunističke vlasti napravili su sve da se sjećanje istina o junaštvu i žrtvi Gvozdanskog uništi, zatre i zaboravi. Gotovo isto kao obližnjem Zrinu. Komunističke vlasti doslovno su istrijebile stanovništvo na ovom prostoru, želeći povijest potisnuti i zaborav i željeti sakriti istinu o masovnom zločinu koji su počinili nad nedužnim hrvatskim pukom. Nisu uspjeli i neće uspjeti. I to, dragi prijatelji, dragi hodočasnici, zahvaljujući svima vama koji ste na bilo koji način dali svoj doprinos da se za buduće narastaje sačuva istina o krvavoj i patničkoj povijesti našeg Gvozdanskog. A istina o Gvozdanskom hrabrosti, vojnoj vještini i otporu do posljednjeg čovjeka kao svijestom žrtvanju za domovinu se danas zna izvan granica Hrvatske. Uostalom, toj hrabrosti poklonili su se sami Turci nakon ulaska u utvrdu. O Gvozdanskom su napisane znanstvene knjige, otpjevane pjesme i nema nikakve sumnje da će se ona širiti. No isto tako mora znati i za žrtvu Gvozdanskog 1941. i 1991. godine. Jer Gvozdansko kroz ta tri krvava događaja postalo je simbolom hrvatske želje za slobodom. Danas slobodnu i suverenu Hrvatsku imamo. No Gvozdansko nam i danas možda više nego ikada mora ostati i biti velika vertikala i vodilja u ideji. Da u zajedništvu, vjeri i ljubavi za domovinu možemo sve. Sa to misli, dragi prijatelji, dragi hodočasnici, upućujemo molitve za sve velike žrtve Gvozdanskog. U ime predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, još jednom vas zahvaljujem. Živjeli! Zahvaljujem se izaslaniku predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, uvaženom gospodinu Anti Deuru na obraćanju. Nakon osmanlijskog osvajanja Kostajnice godine 1556. te obrane Pokuplja, koju je hrvatski ban Nikola Zrinski držao za glavu i vrata čitave kraljevine Hrvatske, slijedile su borbe protiv Turaka za obranu ostatka slavnog hrvatskog kraljevstva. U Pounju Turci su osvojili niz važnih obrambenih utvrda. U jesen godine 1577. osvojili su i utvrdu Zrin. Iste godine Turci su osvojili Pedalj grad. Osobito je bila junačka obrana Gvozdanskoga. 300 branitelja nekoliko je mjeseci odbijalo osmanlijske juriše. Ginuli su branitelji, ali nisu se predavali. Ostalo ih je 30-ak. Nisu imali ni hrane, ni vode, čak više ni barutnog praha, ali odbijali su turske pozive na predaju. I kad su Turci 13. siječnja 1578. uspjeli prodrijeti u grad, nisu pronašli nikog živog. Branitelji su pomrli od ranjavanja, gladi i studeni. Nisu imali više ni daščice ogriva. Smrznuli su se. Oni, sagnite glave i pođite šutke, prignuto, tiho, tom ulicom tamnom, nemojte smetat te nijeme trenutke, tiho, na prstima, pođite za mnom. Ja ću vas vodit kroz ugare puste, vodit duž staza, duž beskrajnih cesta, vodit kroz šume, kroz šikare guste, vodit do jednoga samotnog mjesta. Tamo je groblje jednostavno skromno. Križevi strunuli, nema ih više.
samo su humci još svrstani pomno, napukli, rahli od vjetra i kiše. Nikada ovdje se ne pale svijeće, niti tu za njih kad zvone se zvona. Priroda sama tu postavlja cvijeće, tužne im grobove kiti tek ona. Nemojte gazit s tog svježu travu, ona je iz krvi je niknula njine. Gledajte šutke i sagnite glavu, odajte počast u znaku tišine. Tu su još brazde, tu lijeci su sivi, ovud čelik je orao zemlju, ovdje u vatri su stajali divi, danas što ispod tih humaka drijemlju. Oni su mrtvi, al priđite bliže, vidite tračak taj blijedi i fini, čudno to svjetlo što s groba se diže, to ideali su besmrtni njini. Vidjeli ste ih, te turobne humke, rake heroja što mrijeti su znali. Pođite sada, al pođite šutke, znajte da oni iza vas su pali. Najljepša hvala našoj Ana Mariji Huzanić na prekrasnoj recitaciji pjesme Frana Mažuranića Mlađeg. Poštovani oci biskupi, poštovane gospođe i gospodo hodočasnici, visoki uzvanici, časni zbore, ratni veterani i hrvatski domoljubi, sudionici ove prigodne komemoracije 2016. godine, završavamo naše druženje ispred spomen obilježja ovdje u Gvozdanskom. Zahvaljujemo se svim izvođačima i sudionicima u programu i uspješne realizacije našeg projekta. Zahvaljujemo predsjednici Republike Hrvatske, gospođi Kolindi Grabar-Kitarović, Ministarstvu obrane Republike Hrvatske, Ministarstvu hrvatskih branitelja, Sisačko-moslavačkoj županiji, Gradu Zagrebu, Glavnom stožeru Oružanih snaga Republike Hrvatske, zapovjedništvu i pripadnicima elitne postrojbe počasno zaštitne bojne predsjednice Republike Hrvatske. Posebna zahvala vama, dragi hodočasnici i domoljubi. Bez vaše ljubavi prema domovini i rodu hrvatskome ne bismo mogli učiniti ovo hodočašće tako važnim za razumijevanje slavne povijesti naše drage Banovine. Poštovane gospođe i gospodo, s ovim smo završili komemoraciju. Sada molim zapovjednika počasnog postroja da izvede postroj iz prostora komemoracije. Evo još jedna informacija. Župan Sisačko-moslavačke županije vas poziva na topli napitak i pecivo. Podjela okrepe vas čeka u dvorištu našeg domaćina Josipa Grabarevića. Hvala vam na pozornosti. Neka Bog čuva Hrvate i Hrvatsku! Živjeli! Evo, gospodin Matošević kaže da obratite pažnju kako nas priroda i dragi Bog nagrađuje, dugu nam je poslao da prošara ovo divno nebo. Hvala. Bilo je i vrijeme maslinova grana kao simbol mira iz mog rodnog kraja.
crvene slike. Ja,
Ja ne znam, ček samo. Hajde da vidim. Može. Ja mislim da je. Oj. Gdje je malo? Je. Ajde, jednu pravu fotku. Ajde. Evo, kad je bila osma gardijska osnovana, lako junična ova... Nisam ja znao. Ja sam što čureš? A šta je to? Ja sam što čureš sa Rudomaračkim trebao... Daj klikni, pa što je to? Nisam. Nisam znao ste mi. A kaj je bilo? Zastavljeno. Puno mjesta ne znaju da smo mi bili. Imiš brigadu u... Pa gle, jesam, Gorice sam, ali malo sam se vidio.